Ne prestaju problemi u tvrtki Tibo. Nekad vrlo uspješan sastavni dio brodogradilišta 3. maj, izdvanjem iz škvera kontinuirano grca u problemima. Povremeno bi se pojavila kakva iskra nade, ali bi ona brzo ugasla, a rezultat svega je činjenica da radnici čekaju tri plaće, te da unatoč ugovorenim poslovima tvrtka ne proizvodi jer nema sredstava za kupovinu nužnih proizvodnih materijala. Frustrirajuća je činjenica dakle da Tibo ima i svoj proizvod, i svoje tržište, i svoje stručne radnike, ugovorene poslove za 2015. vrijedno oko 15 milijuna kuna, a propada. Prema tome svako poduzeće u ovoj državi, posebno ono koje su u vlasništvu države Republike Hrvatske, ne smije propast ako ima svoje tržište, proizvod i razvoj. Znači to poduzeće treba spasiti kako se zna. A ne ih, zahvaljujući podobnim političkim upravama, dovesti pred likvidaciju. Pa je još jednom bolić istaknuo kako je riječ o mogućoj igri usmjerenoj na uzimanje atraktivnog zemljišta u Matuljima gdje je pogon tvrtke smješten. Na izuzetnom atraktivnom mjestu sa pogledom na čitav kvarner i sa jednom izuzetnom, izuzetnom već pripremljenom kompletnom infrastrukturom, a danas svoje državi samo ljude interesira kako će se preko noći obogatiti posebno na nekretninama. Kad je atraktivan teren, onda se, da budem grub, privatizacijski lešinari slete oko toga i baš ih briga što će sto ljudi ostati bez posla. Obojica su zaključili da je za situaciju uglavnom odgovorna država kao vlasnik, koji je za direktora i Tiba i Mida svojevremeno postavio Kristijana Cvjetovića, inače sina Riječke saborske zastupnice i gradske vijećnice iz vladajuće stranke umirovljenika bit ću blag pojma nema o tehnološkom postupku i proizvodnji koja se prije odvijala u tim tvrtkama i nije bilo ni za očekivati da će ta osoba nešto napraviti osim što je pokazao golemu bahatost i rastrošnost, pa je kupovao nove službene automobile, iako su već postojali stari. A sve sredstvima što ih je dobio države. Pričao je dalje Bulić o lošim poslovnim potezima, o mogućem kriminalu, o činjenici da je smjenjeni predsjednik nadzornog odbora upozoravao na postupke direktora. On je otišao, tresa se brda, rodio se miš, nikom ništa, novac koji je dobio državo ga je upucao, lijepo je živio tih nekoliko godina, mid je ostavio u, u kolapsu, a Tibo još u gore. I to je u stvari obrazac u kojemu se zrcali sudbina proizvodnih poduzeća kojima je vlasnik država. Sindikalisti su decidirano ustvrdili da je država prevarila radnike prilikom prenošenja vlasničkih udjela s 3. maja na državu. Dokaz tome je da je i sam Milanović potpisivao odluke vezane, vezane za to, pa prema tome ima i obavezu voditi brigu da se te njegove odluke provode. Zbog takve situacije ovih će dana biti održana sjednica Primorsko-Goranskog gospodarsko-socijalnog vijeća na kojoj će biti raspravljano upravo o dva poduzeća što su nekada bili sastavni dio 3. maja, a danas, kada im je vlasnik država, tavore u moru nagomilanih problema. Zbog kojih će, čulo se, doći i do sindikalnih akcija, odnosno vrlo moguće i štrajka.